Zagrepčani Tanja i Miro Mirić medeni će mjesec provesti na Palagruži. Idemo se odmoriti, idemo u divljinu gdje nema civilizacije. Na našem najudaljenijem otoku ipak neće biti sami. U svjetioničara i njegovu obitelj društvo će im praviti i par iz Italije. Mislim da će odmor biti lijep i opušten. Ovo je vrlo lijepo mjesto. 3,5 sata plovidba otvorenim morem od Korčule suvremenim rombizonima i nije bila baš ugodna. No sve se brzo zaboravi kad se usred plavetnila ugleda ovaj otok. Nije im teško pao ni hod do svjetioničareve kuće, smještene na 90 metara visokoj hridi, jer svi očekuju odmor iz bajke u osebujnoj prirodi na 1,5 km dugom otoku. Privlači me recimo noć, kako će to izgledati, kakvi će biti zvukovi, kakvi će biti slike po noći, sumrak i jutro, eto, to me najviše veseli. Bistro i čisto modro more najviše će oduševiti svakog gosta koji dođe na Palagružu, a tek podvodne ribolovce. I ovi najbolji podvodni ribolovci među sportašima barem jednom godišnje zarone uz Palagružu. Podvor je fenomenalno, vidio sam dosta ribe, nažalost nisam ništa ulovio, ali stvarno doživio je predivan, uživao sam u svakom trenutku. Tu su dvije tabinje i jedan cipal, obzirom da smo bili ograničeni vremenom. Izuzetno sam zadovoljan. Odmor na Palagruži uz osjećaj da ste na kraju svijeta, nema sumnje, dugo se pamti.